4 sata. Odličan pozdrav i dobrodošli su se uputili gostima koji stižu iz Rijeke. Zato sam mi zamolila da kažete šta da, kako se to godine voli reći. Zdravko Tomić napisao je pjesmu o Martini. A kako zvuče magične riječi koje nam mađioničari šušira vadi zečeve, poslušat ćemo upravo sad. Stiže nam Sad će vam zasvijeti.